Za sebe i za grad, u kojem smjeru žele da ide naša Rijeka naprijed. Ko šta očekujete i što se tiče vašeg rezultata i što se tiče liste? Jako sam optimističan, vjerujem da ću ući u drugi krug, vjerujem da će most biti snažan u gradskom vijeću, a na koncu građani će odlučiti i bit će puno pametniji večeras. Hvala lijepo. Svako dobro. Hvala. Pozdrav. Pozdrav. Dobro.